billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala uzvišenom Allahu na njegovim nimetima. Salavat na našeg pejgambera Muhammeda alejhi selam i selam njemu. Dragi vjernici, u jednom historijskom momentu, povijesnom momentu, mekansko društvo susreće se sa poslaničkom misijom Muhammeda alejhi selam. Bio je to nekoć momak kojeg su prozvali El Emin, kojeg su prozvali povjerljivi. Onaj momak kome su ostavljali i svoje stvari da im čuva. Dakle, poslanik prije nego mu je spuštena objava, bio je vrlo cijenjen u mekanskom društvu. I to nam puno govori i o Muhammedu, alejhisselam, i to nam puno govori o tom društvu. Međutim, dolazi objava, poslanik ne ostavlja objavu samo za sebe. Ta objava je cijelom čovječanstvu. Šta se dešava? Nakon što je objava počela, poslanik ne nailazi više na dobar prijem kod svojih sugrađana. Više ga ne smatraju tek tako cijenjenim. Sada ga prozivaju i vračom, i luđakom, i pjesnikom. Otkud sada to na jednom? Pa zato što poslanik sa objavom promoviše prave vrijednosti. Zato što poslanik je došao da im govori o moralu, da im govori o svim onim dobrim čudima. Došao im je da im govori o štetnosti pretjeranog hitanja ka dunjaluku. Došao im je da im govori o kvarljivosti dunjaluka. Došao im da im ukaže prije svega na njihovu vjeru, gdje su zaboravili, gdje ne vjeruju u jednog Boga, već se obraćaju drugim božanstvima. Tevhid na prvom mjestu. Na prvom mjestu je bio u njegovom poslaničkom pozivu. I susreću ga takvog sada sa objavom i on govori, on se obraća tim ljudima, on se obraća narodu i više kod mekanskih glavešina on nije tako cijenjen. Ne zato što ugrožava njihovu zonu komfora. Zato što se boje za svoju vlast. Zato što se boje da će im uskratiti, da će im islam uskratiti sve one nakaradne vrijednosti kojima su manipulisali u društvu i tako dalje. Više ga ne cijene toliko. Sada oni okreću drugu ploču, drugačiji odnos prema poslaniku. Jer poslanik direktno ugrožava ono na čemu oni počivaju. Direktno ugrožava onaj njihov sistem kojeg prepoznajemo kao destruktivan, kao nešto što narušava zajednicu, kao sistem koji polučuje u stvari negativne vrijednosti, kao sistem koji vodi zajednicu u propast. Dakle, takav sistem je bio pred kolapsom. Takvom sistemu je u stvari prijetio kolaps. Tu prijetnju, kao prijetnju, to su mušrici vidjeli kao prijetnju i željeli su to spriječiti. I na sve moguće načine željeli su da prikažu poslanika kao personu non grata, kao nepoželjnu osobu, kao nekoga ko ne može tek tako izlaziti u javnost i o svemu tome govoriti, kao nekoga ko ne može ni u tajnosti tek tako pozivati. Zato sve čine da degradiraju njegovu ličnost. Pazite, poslanik djeluje, on poziva, ne može ostavljati objavu za sebe, jer priroda objave je takva, ona mora da se širi, jer ona je namijenjena cijelom čovječanstvu. Ona dolazi od uzvišenog Allaha, donosi je poslaniku Melek Džebrail i važit će za sva vremena. I poslanik djeluje, ovo je ključna stvar, u takvom društvu gdje je nekad bio cijenjen, sada više nije, poslanik nastavlja svoje djelovanje.
Dakle, govori im u toj objavi, naznačuje se i kvarljivost Dunjaluka, ali s tom objavom se naznačuje da je Dunjaluk ista ona tačka koja će nam pomoći da steknemo bolji svijet, da steknemo one dženetske bašće, da steknemo zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Dakle, govori nam ista ta objava da je ovaj Dunjaluk ahiretska njiva. I poslanik, taj koji pronosi takvu objavu, koja govori o tome, on je u akciji, on djeluje, nailazi na razne prepreke, na razne barijere i pokušava slomiti te prepreke i barijere. Ponekad teže, ponekad lakše, ali poslanik je mnogo propatio. Praveći ovaj uvod, želim da označim jedan hadis, odnosno savjet poslanika, alejselam, Abdullah ibn Omer. Kada mu je poslanik, alejselam, rekao: budi na ovom svijetu kao stranac ili putnik. Prije nego što kažem nešto u ovom hadisu, posjetit ću na ajet kojim se kaže: i nastoj da time što ti je Allah dao stekneš onaj svijet i ne zaboravi svoj udio na ovome svijetu i čini drugima dobro kao što je Allah tebi dobro učinio i ne čini nered po zemlji, jer Allah ne voli one koji nered čine. Dakle, objava naznačava, kvarljivost Dunjaluka naznačava da je Dunjaluk tačka koja vodi boljem svijetu. U tome svemu pristati da nam Dunjaluk bude konačna sreća značilo bi pristati na onaj hedonizam, na ono use, nase i podase. Islam govori o važnosti Dunjaluka, ali kaže da on ne smije da obujmi srce, jer postoji bojazan da se tada rode, da se tada rodi i nepravda i tlačenje. A postoji bojazan da se u tom odavanju, potpunom odavanju Dunjaluku, da se rodi i nemoć da se odupremo i nepravdi i tlačenju. Nemoć da ukažemo na sve one defekte u društvu koje imamo. Jer jednostavno ne vidimo. Taj Dunjaluk nam postavlja mrene i barijere ispred očiju i ne možemo da vidimo pravo stanje. Dalje, dakle, poslanik kaže Abdullahu ibn Omer: na ovom svijetu budi kao stranac ili putnik. Zašto baš stranac ili putnik? Ako zamislimo figuru stranca, ako zamislimo figuru putnika, zamislit ćemo nekoga koji je u stalnom hodu. Zamislit ćemo nekoga koji je u stalnom pokretu. Zamislit ćemo nekoga koji ne nosi sa sobom toliko imetka. Zamislit ćemo nekoga koji je redoznao, kojemu je želja da spozna, kojemu je želja da upozna, kojemu je želja da vidi, da čuje. Takav je stranac, takav je putnik. Zamislit ćemo nekoga koji je na tom putu u stvari vrlo obazriv. Vrlo obazriv. I nastoji da uoči različite pojave oko njega. Nastoji da sebi i olakša taj put. Nastoji na tom putu da različite prepreke savlada. E, baš to je stranac, baš to je putnik koji je u stalnom pokretu, u stalnom hodu. Poslanik sa početkom objave pravi je profil tog putnika. Onoga koji djeluje. Putnik nema tu tek tako zonu komfora oko sebe. On ne želi da se učahuri. On želi da izađe. On želi kad treba da bude opozicija. On želi da ukaže na one greške koje imamo u našim odnosima. Želi da ukaže na različite defekte u našemu društvu. On, dakle, ne učahuri se. Nije pasivan u tome svemu. Poslanik je pokazao svojim primjerom, na primjeru objave, na primjeru pozivanja u islam, na primjeru pozivanja u dobro, odvraćanje od zla, pokazuje nam tu figuru, taj profil putnika koji je obazriv, nastoji da
primijeti ključne tačke oko sebe, da primijeti gdje mu je najbolje da djeluje, da primijeti šta je to vrijedno borbe, šta je to vrijedno truda našeg i da vidi u stvari putnik sa sobom ima taj cilj. U ovom slučaju vjernik kao putnik ima dimenziju onoga svijeta, već zna kamo hita. Otuda je značajan ovaj savjet poslanika, alejhi selam, Abdullahu ibn Omeru. Dakle, takav putnik odbija te zone komfora, postaje snažna opozicija, trudi se da bude pravedan i trudi se da zadrži tu dinamiku. Da zadrži tu dinamiku i on uvijek stremi naprijed. I svjestan je granica do kojih može ići. Jer ga put, to stalno kretanje, uči ga u stvari kolike su njegove mogućnosti i kolike su njegove granice. Svjestan je granica do kojih smije i može ići. Dakle, svjestan je slobode koju živi. Svjestan je da ima da živi punim plućima truda i pouzdanja u Boga. Punim plućima i nade, volje, potrebe za novim, potrebe za kreativnošću i tako dalje. U takvom uvjerenju, na takvom putu, čovjek pomjera granice. Često ruši one barijere koje su tek zamišljene. One barijere koje ga sputavaju na njegovom putu i tako razvija svijest o tome šta je to zaista vrijednost truda. I tako razvija svoju obazrivost. A nauči li nas svijest o uzvišenom Bogu, nauči li nas svijest o njemu, u stvari da razvijemo tu obazrivost koju moramo imati prema drugim ljudima, onim najbližim i onim daljim, našem društvu uopće. Takav put ga uči da bude smjeliji, da kad treba da prihvati, da kad treba da odbije, da oponira i da preispituje, ponajprije sebe da preispituje, ali i da poštuje, da biva pravedan i da širi mir i ljubav. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nas pomogne na njegovom putu, da budemo iskreni putnici, iskreni vjernici. Amin.